Dobar dan, Grotovčani. Ne znam da li ste čuli, ako niste znači da nas ne pratite dovoljno. Ja sam Ines, inače sam sad voditeljica proizvodnje ovdje na Gruteku i ja sam ta koja je zaslužna za povrće koje je ovaj tjedan stiglo na vaše pragove. Za one koji nisu naručili, sljedeći tjedan evo stignete. Sljedeći tjedan je još tjedan kada ćemo imati istu postavu kao i ovaj. Možete vidjeti ovdje, to je trenutno, znači blitva, špinat, salata, rotkvica, luk i mladi luk. Imali smo neke upite zašto su u ovom tjednu takve lakše košarice. Lakše su upravo zato što sada imamo to lisnato povrće u ovoj proljetnoj sezoni. Ja bih čak rekla ljetno-zimskoj trenutno s obzirom na promjene temperatura. Znači sljedeći tjedan nastavljamo sa ovakvim košaricama, primamo vaše narudžbe, javite nam se. Nadam se evo da ćete kao i svi ovaj tjedan biti zadovoljni sa njima. Nakon toga tamo oko 1. maja kada je praznik rada radimo malu pauzu, daćemo malo povrću vremena da poraste, a onda onaj prvi tjedan u 5. mjesecu krećemo, nadam se, i sa 2 kulture plodovitog povrća što bi trebalo biti kupus i krastavac, pa evo veselimo se našem danjem druženju.